Ja sam ovdje upravo otkrio da je pitanje Mađara zapravo vrlo važno pitanje, zato što imamo 43.000 Mađara koji su između 1991. i 2002. otišli. No u optužnici se također spominju Mađari, dakle ne samo Hrvati. Kako to da vi niste produbili tu situaciju u kojoj su se našli Mađari? Jeste li se vi samo usredotočili na Hrvate, što znači da niste temeljito pogledali kakvo je bilo mađarsko pitanje, a njih po svemu sudeći ima 3 puta više. Postoji li razlog za to ili vas tužiteljstvo možda nije ni tražilo da radite na tome pitanju? I think I did. Odgovor, ja mislim da se jesam usredotočila i na Mađare. U naslovu izvještaja vidite da se radi o iseljavanju Hrvata i drugih ne Srba. A drugi, no Srbi su Mađari na prvome mjestu. U cijeloj analizi koju sam učinila radi se o svim etničkim skupinama, dakle ja sam se bavila i Hrvatima i Mađarima na prvome mjestu kao ne Srbima. A crkvene knjige predstavljaju uglavnom Mađare i Hrvate. Dakle, izvještaj treba shvatiti ne samo kao diskusiju o statističkim podacima o Hrvatima, nego i o Hrvatima i o Mađarima. Pitanje. Upravo ste spomenuli jedan drugi problem. Crkvena evidencija, odnosno župna evidencija. Kod katolika zar se nije radila razlika između Hrvata i Mađara? Jesu li oni bili prije svega katolici? Odnosno, recimo župnik u nekome bilo kojem selu u Vojvodini. K njemu dođu katolici da bi krstili dijete. I da li onda župnik njih pita jeste li vi Mađari, jeste li Hrvati, Srbi, jeste li ne znam što, ili jeste li katolici? I onda upiše u crkveni registar ime, ali se ne spominje nacionalna pripadnost, bilo hrvatska, bilo mađarska. That's right. Odgovor, tako je. Crkvene knjige ne navode eksplicite nacionalnu pripadnost. Tamo se nalaze imena, donekle se može prosuditi nečija nacionalna pripadnost, ali ime nije iskaz nečije etničke pripadnosti. Pitanje. Dakle, svi zaključci koji se izvuku iz crkvenih knjiga mogu obuhvaćati ili Hrvate ili Mađare, ali to se ne može znati. Kada bi se možda napravila jedna dublja analiza na temelju imena, onda možda. Slažemo li se s tim u vezi? Naime, dakle, svi zaključci izvučeni iz župnih evidencija mogu zapravo pomiješati, odnosno isto dobro navoditi i Hrvate i Mađare. Odgovor. Da, radi se i o Hrvatima i o Mađarima. Ja ne činim razliku na osnovi crkvene evidencije koji su Mađari, koji su Hrvati i koliko ih ima. Ono što pokazuje nečiju nacionalnu pripadnost je zemlja, odredišta. I ima tablica u mojemu izvještaju u kojoj ja pokazujem kamo su otišli ljudi koji su otišli iz Hrtkovaca. Sudac Antoneti, gospođo. Pogledajmo, molim vas, još jedan put tablicu koja se nalazi to je zapravo slika 9 na 23. stranici. Ja bih zamolio tajnika da nam pokaže onu sliku, odnosno tablicu koju smo gledali jučer, pa bih vam postavio pitanje s tim u vezi. Znate, radi se o odlascima počevši od 8.5., 10.5., 12., 13. S najvišom vrijednosti 15. svibnja i 10.6. Page 23 dans votre rapport. 23. stranica u vašem izvještaju. Gospođo Birsa, izvolite. Tužiteljica. Mislim da je dokument obilježen kao MFI P571. Sudac, da. P571 MFI, tako je. Bien. Alors, on n'a malheureusement pas le tableau. Nažalost, nemamo tablicu
na monitorima, ona će se sad pojaviti. Ne, nije to. Ne ta. The third page. Tužiteljica, mislim da je na 3. stranici. Sudac, stranica 23. A ovo je 21. Voilà. Evo je. Dakle, gospođo, jučer, kada sam vas ispitivao u vezi sa ovom tablicom, ovo je tablica koja je načinjena na osnovi župnih evidencija i to na osnovi krštenja, ako sam dobro razumio. Međutim, budući da ste mi malo prije kazali da bi se tu mogli nalaziti i Hrvati i Mađari, ja zaključujem da u tablici koja se vidi na slici 9 se nalaze pomiješani Hrvati i Mađari. Slažemo se. Odgovor da. Da, to je crkvena evidencija koja obuhvaća jedne i druge, evidencija o krštenjima. Pitanje, dakle, brojka koju imamo pred sobom ne odnosi se isključivo na Hrvate. Tu ima i Mađara koji su otišli. Sad, kamo su otišli, ja to ne znam. Možda vi znate, ali ja za sada još nismo vidjeli Mađare žrtve koji su, dakle, žrtve tako koji bi bilo što objasnili, pa ja zbog toga uopće ne znam iz kojega su razloga Mađari eventualno otišli. Međutim, jedino što se tu da ustanoviti je da se u ovoj tablici ne nalaze samo navedeni Hrvati, nego i Mađari. I vi ste mi kazali da je to točno. Odgovor da, točno je. Tako se radila crkvena evidencija, nije se radila razlika prema nacionalnoj pripadnosti.